Na ovom igralištu u povratničkom mjestu Hajvazi odrastale su mnoge generacije. Mnogi su ovdje upoznali prve ljubavi, šetali ovim travnjacima. Tako je i danas. Sve više djece prve nogometne trikove uči baš na ovim improviziranim golovima. Prije nekoliko dana za povratnike u Hajvazima veliko iznenađenje. Njihov vrtić je miniran. 17 godina nakon rata BH Mak odlučio ih je upozoriti. Znali nismo da je ta mina, nismo uopšte znali. Kad su došle ove table, mislim, kad ode lopta, mi se uopšte ne bojimo. Mislim, i prije toga, prije 20 dana, stalno smo bili na stadionu, odigrali smo fudbal. Kad ode lopta, znači ne bojimo se otići po njima, stalno, mislim, idemo po loptu. Nije to i pod prije 20 dana, nego to i prije bilo tako. Mi se saberemo, djeca krenu sa početka sela i sve zovu u redu i mi dođemo gore, mi igramo se. Bio je mrak, kad odem u šum, igram s predmrak i strašno je. U Hajvazima svi hodaju minskim poljima, pa se i ova djeca igraju skoro pa u minskom polju. U mene je sin ušao da se sjeće u mojoj šumi, doleđe koja je isječena za vrijeme rata, da osjeće sebi drvo i unuče mi je naišlo na jednu veliku trombolku, minu. Naišlo, izišli su i javili se, došli pa su se onijeli na smaki iz Vrnika, kudama su se onijeli, ne znam ni ja, i više nisu ni dolazili nikako. Vi možete razgovarati s djecom, njih generalno nije strah jer oni ne znaju ni šta je mina, nije to njih puno strah. Oni jednostavno dođu ovdje, trčkaraju, igraju se i dobro je što dođu da se igraju jer nisu na Facebooku, nisu na internetu, ne gube svoje vrijeme, nek dođu ovdje. Kao što smo mi nekad radili, dođemo stalno ovdje, igramo se i družimo se i ne znam, nije vjerovatno to nije strah, a s obzirom da ovo nije bilo označeno da je minsko polje, vjerovatno su roditelji im puštali, tek tako idite, igrajte lopte. Do sada se nitko nikada, 17 godina nakon rata, u ovom mjestu nije ni našalio i ovoj djeci izgradio igralište. Ali bez obzira na sve poteškoće s kojima se povratnička djeca susreću, pa čak i ovo minsko polje, želja za igrom kod ove djece ne jenjava. Upravo s ovog područja potiče jedan od vodećih nogometaša Miralem Pjanić. Ova djeca u Miralemu Pjaniću vide uzor. Uz malo dobre volje, baš odavde, možda bi Bosna i Hercegovina mogla dobiti i drugog Miralema. Eto vidite i sami živica, vidi kak su golovi, eno gor tribine, što rekli improvizovane i eno mine. Znači najpotrebnije bi rekao da treba nam stadion, makar nek budu samo dva gola i eto nek budu i košev, samo eto nek bude stadion da imamo gdje da igramo. Ovo nije, ovo je sramota, mislim kako su radili, koliko već puta odigramo ovako da igramo, ovo je sramota. Mislim, ako šutneš loptu pravo, ne ode pravo, ode dol, ode. Ne, ja zaustavljanje. Apelovo bi na sve vlasti u državi da pomognu za ovo igralište u Hajvazima. Dođu uveče, ovdje skupe se, igraju, eto vidite sami kakvo je stanje. Na sreću još nitko nije u ovom mjestu stradao od mina. Da jeste, pitanje je tko bi uopće snosio odgovornost. Imamo milion slučajeva, nije milion, nekoliko slučajeva gdje su ubijani povratnici tokom povratka i nikad niko nije odgovarao za to. Tako da ne mislim ako neko stane na minu da će iko odgovarati. A imamo i slučajeve širom federacije, stalno svake godine su izvještaje koliko je smrtno stradalo ljudi na miniranim područjima i nikad niko nije odgovarao. Ovi ljudi svakodnevno ulaze u minirana područja. Djeca se igraju 5 metara od table s minama. Pitamo ih kako se ne boje. Slikovito nam to prepričavaju. Ulaze na rizik, gledaju kude su ovce prošle ili nešto tako. I da je prolaze naš, ali sve je to rizično. To nije ništa zagarantovano. Nikome život ovdje. Naopako, nije sjajno naš. Svaki ujutru okrene, iziđe, sklanja saba, iziđe da ode, da obiđe, ali rizik mu je kud god krene. Moj otac je tu išao stalno tim šumama i on se ne boji, pa noć se nije boja što ima tu. Mislim, ja pretpostavljam da ne, a mi, no, ali otio se ne bojim, ako treba ja ću otići po loptu, nije problem. 17 godina nakon rata televizija Liberty je prva pitala ove povratnike kako je živjeti pod minama. Od zvaničnih institucija ili političara nikada ih nitko nije pitao ni kako žive pod svojim povratničkim krovovima, a kamoli pod zaostalim minama.